u jasne. Razumimo i sledujući mudracima sa istoka neustrašivo propovjedajmo blistajuću zvijezdu koja je odagnala tamu od smrti i privela na svjetlo svjetlosti i vjetnove smizu. Dajeći za ljudske slabosti, Sin Boži očekuje našu ljubav i omogućuje nam da ga zagrlimo. Tako smo o Božiću pozvani da budemo sudioni, pišemo njegovim kućima i mislimo njegovim umom. Na taj način postepeno postajamo um Hristov, evanđeljski etos, vječne vrijednosti postajući preporođeni ljudi, građani Carstva Nebeskoga i ukućani Doma Božijega. Jer vam evo javnam veliku radost koja će biti svemu narodu, jer vam se danas rodi spas koji je Hristos Gospod. Ovo je vječno i neprolazno anđelsko ohrabrenje. Poziva nas da se pridružimo svima koji sa nama dijele isti vječni, sveti i nepromjenjivi etos ili sistem vrijednosti, ono što volimo i što jesmo, ono u što vjerujemo i što znamo. Zato ćemo i u svojim bližnjima prepoznati Bogomladenca i moći da i njih darujemo zlatom životne radosti, smirnom iskrene ljubavi i tamjerom istinskog smirenja. Draga naša duhovna djeco, svega ostaloga podsjeća na skromnu pećinu u kojoj je on, najsmireniji među smirenima, rođen, pobijen i u najobičnije jasne položaje, i da su mjesto toga po ulicama i trgovima slavi na polupaganski način u polu pijanoj atmosferi. Kao što su moćnici onoga vremena proganjali i želili da unište Bogomladenca, tako i njihovi današnji nasljednici dižu vas protiv porodice utemeljene u hrišćanskim vrijednostima. Zato od crkve na koje pak dozvolio Bog, ne namećući svoje vrijednosti nikome, ali istovremeno ne odstupajući od njih ni za jednu jotu. Nijednu ličnost pod nebeskim svodom mi ne izvodimo na svoj ljudski sud, niti bacamo duhovno kamenje na one koji ne dijele našu vjeru, ali odlučno odbijamo da bilo čiji slobodni, ali pogrešni izbor izjednačimo sa našom slobodom i slobodom i odgovornošću koja je prati. Da bi u duboko ranjenom društvu djeca mogla da se odluku proglavi poziva na nasilje u školama, na društvenim mrežama, na stadionima i u sportskim kanalama,